Panel rasprava na temu modela javnog financiranja medija okupio je i u Slavonskom Brodu brojne novinare i predstavnike medijske djelatnosti, kojima je upravo to jedno od ključnih pitanja opstanka. Skup je organizirao ogranak Hrvatskog novinarskog društva Brodsko-posavske županije. Kako, na koji način, po kojim kriterijima država, županije i gradovi mogu i trebaju poticati novinarstvo, to u Hrvatskoj još nije definirano i zbog toga su, smatraju u HND-u, brojni mediji devastirani, a novinarstvo degradirano. Pa prije 15 mjeseci Hrvatsko novinarsko društvo je prestalo modele financiranja iz razloga što smo utvrdili jednom našom analizom, a godinama se HND od 2013. bavi time, da su milijuni tada kuna, sad možemo govoriti eurima, potrošeni na jedan potpuno netransparentan način, uopće nebitno u kojoj sredini je riječ, ko je na vlasti. Činjenica da se javni novac uglavnom trošio kao oglasna ploča lokalnih šerifa i jednostavno da to sve skupa nije imalo veze s novinarstvom. Stoga je HND pokrenuo kampanju predstavljanja modela financiranja medija koji uključuju razdvajanje proračunske stavke jedinica lokalne samouprave koja se odnosi na promidžbu i oglašavanje od stavke za medijsku djelatnost, te predlažu transparentni postupak koji bi nadzirala neovisna povjerenstva i osnivanje javnog fonda na nacionalnoj razini iz kojega će se lokalni mediji financirati. Zbog toga je ova tribina bila važna da predočimo važnost lokalnih medija na način da treba financirati kvalitetno novinarstvo, da ne može se dogoditi da se novci koji se daju nekom mediju shvaćaju na način da to mora biti neka kontra usluga, to je novac svih nas. Imali smo razgovore o gradu u Slavonskom Brodu i županiji, posljedica toga je ova sada tribina i jednostavno to je jedan dugotrajan proces i jednostavno tražimo da se promovira novinarstvo u interesu zajednice. U HND-u, kaže Zovko, ne bježe od toga da su i neki mediji siva zona, te da način na koji djeluju ne može biti predmetom javne financijske potpore. Im je bilo puno lakše da njima neko nešto plati i onda oni služe kao oglasna ploča. Bez uvrede, to za nas nije novinarstvo. Mi želimo promijeniti sliku Hrvatske i ponavljam, to će biti dugotrajan proces, ali javljaju se gradovi, županije koje s nama žele razgovarati. Među njima su i Brodsko-posavska županija te gradovi Slavonski Brod i Nova Gradiška, čiji su predstavnici također sudjelovali u panelu. Konačni cilj je, kaže Zovko, kvalitetno novinarstvo, no postavlja se pitanje kako definirati kriterije za financiranje. Bitno je način na koji su napisane prijave, kako su napisane prijave, kako se obrađuju teme, kolike su te teme u interesu javnosti i na kraju krajeva naše povjerenstvo garantira neovisnost, nikakav upliv bilo kojih interesnih skupina, niti političkih lobija. Gledali su, dodaje, primjere dobre prakse skandinavskih zemalja, gdje je sve fair i transparentno. Ono što mi tvrdimo godinama da je novinarstvo javno dobro i da u poplavi raznih vijesti, dezinformacija i svega je, države moraju poticati novinarstvo. Države moraju poticati novinarstvo jer to je jedini način da se suzbije brojne lažne vijesti. Osim toga, kad kažem modeli financiranja, je tu važna potpora neprofitnim medijima koje je država zadnjih 7 godina itekako maćehinski doživljava. Ne očekuju u HND-u da će se stvari riješiti preko noći, no i spremnost čelnika gradova i županija za razgovore o promjenama već je mali iskorak. Ono što mi njima pokušavamo objasniti, da ta stvar će i njima biti dobra. Ako vi šaljete nekome priopćenja, da neko samo copy-paste, skine priopćenje, naljepi ga, naša istraživanja su pokazala da to ljude ne zanima. To nećete dobiti nikog, nijednog novog glasača, pobornika, zahvaljujući tim priopćenjima. Više će vas cijeniti ako imate kritičke medije i jednostavno ako potičete ono što mi tražimo, našim povjerenstvom, osnivanje novih medija. Jer, zaključuje, u ovakvom načinu odnosa države i lokalne zajednice prema medijima, novinarska je struka u Hrvatskoj devastirana, a novinari više nisu, kako se kaže, sedma sila.